čitanje iz Svetog Evanđelja po Mateju. Slava tebe, Gospodi, slava tebe. Pazimo, reče Gospod, svjetiljka ti luje oko, ako dakle oko tvoje bude zdravo, sve će tijelo tvoje svjetlo biti. Ako li oko tvoje kvarno bude, sve će tijelo tvoje tamno biti. Ako je dakle svjetlost koja je u tebi tama, kolika je tek tama. Niko ne može dva gospodara služiti, jer ili će jednoga mrzjeti, a drugoga ljubiti, ili će se jednoga držati, a drugoga prezirati. Ne možete služiti Bogu i mamonu. Zato vam kažem, ne brinite se dušom svojom šta ćete jesti ili šta ćete piti, ni tijelom svojim u šta ćete se odjenuti. Nije li duša pretežnija od hrane i tijelo od odjela? Pogledajte ptice nebeske kako ne siju, niti žanju, ni sabiraju žitnice, a Otac vaš nebeski hrani ih. Niste li vi mnogo pretežniji od njih? A ko od vas, brinući se, može pridodati rastu svome lakat jedan? I za odijelo što se brinete, pogledajte krinove u polju kako rastu, ne trude se niti predu. Ali ja vam kažem da se ni Solomon u svoj slavi svojoj ne odjenu kao jedan od njih. Pa kada travu u polju koja danas jeste, a sjutra se u peć baca, Bog tako odjeva, a kamo li vas, malovjerni? Ne brinite se dakle govoreći šta ćemo jesti ili šta ćemo piti ili čime ćemo se odjenuti. Jer sve ovo ne zna Božci ištu, a zna i Otac vaš nebeski da vama treba sve ovo. Nego ištite najprije Carstvo Božije i pravdu njegovu, i ovo će vam se sve dodati. Dobro, braće i sestre, da smo ovdje sabrani na dobrom mjestu i dobro raspoloženi, to jest dobro nastrojeni. Bilo bi dobro da smo mi sveštenici, pa i vi narod Božji, u ovim trenucima, a i prije nego što je zvono udarilo, u svom srcu donijeli blagodarnost, veliku blagodarnost. Blagodarnost za tako velike darove koji su nam u ona vremena mraka i tame svjetlili kroz obećanja, da će ih donijeti i da ćemo ih u ruke i u srce primiti. A evo danas, u ovo naše vrijeme i u ovom trenutku i prostoru ovog sveštenog hrama, mi te darove primamo. I nećemo ih primiti prvi put. Mnogi od nas
primali su ih mnogo puta. Međutim, velika opasnost vrijeba svakog onog koji pristupa svetinji i koji ruke pruža da primi dar. Jedna od bolesti, velikih, strašnih bolesti, po jednom od svetih otaca koji je duboko prodornim umom ušao u tajne duhovnih zakona, najopasnija bolest i najgore moguće raspoloženje, a to je bolest neblagodarnosti. Neblagodaran čovjek, pazite, govorim u prostoru hrama i u liturgijskom kontekstu, je bolestan čovjek, zao čovjek, čovjek nespreman da živi u Bogu, čovjek nespreman za liturgijsku dinamiku, za život u crkvi. Liturgija koju služimo je liturgija svetoga Jovana Zlatoustoga, beskrajno blagodarnog Bogu na svim darovima i savršenim poklonima koji silaze od ozgo, znao je svetitelj, odakle? Od Oca svjetlosti. Pa mu je pripala takva čast da sastavi, sistematizuje čin božanstvene liturgije koji evo i danas koristimo. I kažu za njega pastira, velikog pastira, da nije mogao da podnese neblagodarne ljude. Zato ova liturgija u koju se uključujemo, u koju se uključili smo, braći i sestre, a i samo joj ime govori Evharistija, blagodarstvena služba. Mi nismo ovdje došli tek tako. Mi se nismo ovdje sabrali čisto da se vidimo, da ispoštujemo određeni termin i izbjegnemo pritisak savjesti. Zašto danas nisam otišao na liturgiju? A znam negdje u onom duševnom prostoru da je trebalo otići. Ne voli niko da ga savjest grize. I postoji i ta zamka da izbjegnemo taj pritisak, eto tako što ćemo se nakaniti da dođemo u prostor hrama i da izdržimo sat ili dva. I da odemo sa mišlju da je sa nama sve u redu. Ne, braći i sestre, ne treba tako da bude. I ne može tako biti. Mi smo ovdje došli. Trebalo bi da bude tako. Došli smo punoga srca. Vaše srce, moje srce, naše srce ujedinjuje se u blagodarstvenom slavopoju svete liturgije. Došli smo da zablagodarimo Gospodu na daru koji smo primili, na daru koji ćemo primiti. Pritom, ti darovi, braći i sestre, nisu truležni. To su besmrtni darovi. To su savršeni darovi. Oni dolaze, to je mnogo važno, i Gospod u ovom svetom evanđelju hoće tome da nas pouči. Dolaze od Oca svjetlosti. Kaže Sin Boži, Sin Oca Nebeskog, poučava nas ovim svetim evanđeljem, da mi, braćo i sestre, početak imamo ne u sebi, da mi početak nemamo u vremenu i u prostoru, da je naš početak u volji bespočetnoga Boga, da je korijen našeg bića, ne u nama samima, braći i sestre, to je onaj satanizam savremenog svijeta. Mada je ta bolest bila prisutna od samog pada, ali danas se posebno projavljuje. Kad ljudski rod pokušava na razne načine, danas vrlo moćno, taj duh neznaboštva, da uzrok svog postojanja, da korijen svog postojanja pronađe u čovjeku. Taj bolesni humanizam, koji evo već prelazi
u drugu razvojnu fazu bolesti, u otvoreni satanizam. A Gospod naš Spasitelj i Iscjelitelj, Sin Otca Nebeskog, postavši čovjek, braće i sestre, uzevši našu palu, otpalu prirodu, svojom poukom, svojom božanskom silom, podsjeća nas, evo i danas, pogledajte kako je to moćno u crkvi, da nam sam Sin Boži govori, sam Sin Boži poučava, tješi i usmjerava i podsjeća nas da je korijen našeg bića u Bogu i Otcu. Da smo mi ukorijenjeni blagodaću Duha Svetoga, a vjerom i krštenjem u ime Svete Trojice. Mi smo ovdje, vjerujem, svi kršteni i svetom tajnom krštenjem ukorijenjeni blagodaću Duha Svetog u biće Božije. To je novi temelj, braće i sestre, novo porijeklo, nova kolijevka, novi život. I danas ovom svetom liturgijom mi dišemo, mi živimo, kako je pročitao brat Pavle, poslanicu svetog apostola. Mi vjerujemo i živimo Hristovim životom, Božjim životom. Mi nemamo drugoga života. I najveća je opasnost da u crkvi živeći onaj svoj život, onu svoju egoističnu privatnost pokušamo da ugradimo u taj život. To je nemoguće, braći i sestre. Kogod to pokušava, on osjeća problem da ima. I naporemo je život u crkvi. A zašto bi to tako bilo kad imamo punotu života u ličnosti Sina Božijeg i u njegovom tijelu, bogočovečanskom tijelu crkve? Da dišemo i da živimo punim plućima. Međutim, taj dah nemoguće je imati bez vjere u Otca. Bez vjere i bez doživljaja da mi jesmo sinovi Božji, da mi jesmo čada Božija, da mi pripadamo Otcu našem, braći i sese, koji je na nebesima, Oče naš, koji si na nebesima. Za nekoliko trenutaka osmjelit ćemo se izgovoriti tu čudesnu molitvu u simbolu vjere. Mi ćemo također ovdje svi saborno ispovjediti. Mi ispovjedamo i stojimo iza simbola vjere, vjerujući u jednoga Boga Otca, svedržitelja, tvorca neba i zemlji, svega vidljivog i nevidljivog. I tek preko ispovjedanja vjere u Otca prelazimo na našu vjeru u Sina njegovu, jedinorodnu, jednoslušnog, sa prestolnog, sa vječnog, sa bespočetnog, koji je radi nas ljudi i radi našega spasenja postao čovjek i na taj način ljudsku prirodu sjedinio sa božanskom prirodom i vratio je tamo gdje je mjesto, braćo i sestre. Vratio je Otcu Nebeskom. A kako? Silom daha očevog, duha očevog, duha svetog, duh sveti kojim crkva diše, braćo i sestre. On, kad nas uhvati, pa svojim dahom povuče, znate, prođe kroz naše umove, kroz našu volju, kroz naše srca. Gdje nas on vraća? On nas vraća u njetra Otca Nebeskoga. Pa kad Duh Sveti silno povuče nas kroz liturgijski ritam, kroz liturgijsku mistiku, braći, mi svi Otcu idemo, vjerujući i pričešćujući se tijelom i krvlju Sina njegovog. I u takvom ambijentu rešavamo i socijalne, i političke, i ekonomske, i svake druge probleme. A zašto? Zato što nema potrebe da se brine, braćo i sestre. Evo Gospod u ovom evanđelju kaže: nemojte se brinuti. Ištite Carstvo nebesko, ištite sveštenu otadžbinu nebesku, a ono što je potrebno u vremenu i prostoru, Otac nebeski će da vam obezbijedi. Pa onda nas ljude upućuje pticama, upućuje vrapcima, upućuje cvijeću, gledaj vrapca, ne razmišlja, ne sabira, gledaj krinove, ne predu,
A pogledaj kako su odjeveni. A kamo li ti malovjerni, kaže? Jer mala vjera je, braćo i sestre, svaka ona vjera gdje čovjek brine, zaboravljajući da postoji otac koji brine. Otac koji nedremano učestvuje u našem životu, koji nam daje sve što je potrebno, koji će nam danas dati hleb nebeski. Ajde da vidim onoga koji će svojom brigom da nam obezbijedi ono što nam crkva uvijek daje. Dovedite sve one koji nas hrane trovežnom hranom, sve one koji se hvale svojim izumima, svojim projektima, svojim planovima, navodno čovjekoljubivim, humanističkim, dovedite ih sa svom svojom silom, moćima, razuma, ekonomskim silama, političkim moćima, dovedite ih da nam odvoje samo jednu jedinu mrvicu nasušnoga hleba. Mi danas ovdje došli smo sa brigama, nismo se mi oslobodili od briga, ali niko od nas nije brinuo kako će hleb nebeski biti postavljen na ovoj časnoj trpezi, na ovom svetom prestolu. Zašto? Zato što intimno osjećamo da neko drugi brine o tome. I mi sveštenici, braćo i sestre, vi kao narod, nema potrebe da brinemo o tome. Zašto? Zato što to prevazilazi naše moći. I nema potrebe da brinemo. Otac će dati, Sin će dati, Duh Sveti će dati, Sveta Trojica kroz crkvu daju i hrane. A ako nam daju ono što je najuzvišenije, kako da nam ne daju i ono što je niže od toga? Kako da nam ne daju odijelo, kako da nam ne daju hranu, kako da nam ne daju piće? Ako nam daje nebeski hleb i vječni život, kako da nam ne daju ono što je prolazno? A mi, braćo i sestre, zaboravili na Oca Nebeskog, zaboravili na Carstvo Nebesko. I evo i ovaj hram velikomučenika Georgije, evo i ove sveštene mošti svetih učenika Momišićkih i njihova dva učitelja, sveštenika, koji su ih učili ovoj nauci, koji su ih učili da ne brinu, da postoji Otac Nebeski, postoji Majka Crkva, da postoji Sin Boži koji je uzeo našu prirodu i sjedinio je neraskidivo sa božanskom i da kroz njega, to jest kroz crkvu, teče med i mlijeko i da ne može da presuši, da ne može da se pokvari, da ne može da ne stane, da se ne brinu i kad dođu teška vremena, da se ne plaše i kad ne iđe bolest, da ne očajavaju, siromaštvo, da ne padaju duhom, jer je Otac sa nama. Ono najvrednije uvijek imamo i naš narod, braći i sest, srpski narod, u najtežim danima imao je ono najuzvišenije. Nikad, slava Bogu, nismo ostajali bez crkve, nikad nismo ostajali bez liturgije, nikad nismo ostajali bez hleba nebeskoga. Neka neka generacija kaže, neka se požali da nije bilo nebeskog hleba. Kad nije bilo onog tvarnog hleba, imali smo nebeski, braćo i sestre. Zato nas i ova liturgija i ovo sveto evanđelje pozivaju da ne brinemo, da se ne plašimo, nego na Carstvo Nebesko da ne zaboravimo. Da ne zaboravimo da imamo Oca, braćo i sestre. Da ne zaboravimo da imamo Sina njegovog, jedinorodnog. Da ne zaboravimo da imamo Duha Svetoga, moćnoga Duha Svetoga, Boga Duha Svetoga, koji u crkvi diše i blagodaću nas hrani. I da i ovo naše vrijeme i ove naše dane, i one dane koji tek dolaze, da ih dočekujemo kao hrišćani, ne oslanjajući se na pijesak, ne oslanjajući se na ljude, ne očekujući od ljudi, nego sve očekujući i sve primajući od Boga našega, koji je na nebesima, Oca našega, sve primajući u crkvi njegovoj, u crkvi pravoslavnoj, prateći trag svetih predaka, posebno svetih mučenika, i kad naiđe vrijeme, jer mi živimo u vremenu neznabožačkom, vidite, Gospod ovdje kaže,
Ne brinite se, dakle, govoreći šta ćemo jesti ili šta ćemo piti ili čime ćemo se odjenuti. To je danas dominantna briga. Briga, briga, briga. Će li biti, hoće li moći, hoćemo li uspjeti? Brinemo. A Gospod kaže, ne brinite se. O tome neznabošci misle i brinu. A mi živimo u vremenu izrazite mnogo brižnosti, iza koje stoji neznaboštvo. Jer brinu oni, samo oni koji ne znaju da imaju Boga i Otca, koji ne vjeruju Sina njegovog, koji ne vjeruju Duha Svetoga, koji ne vjeruju Crkvi Majci, koji ne vjeruju Bogorodici, koji ne vjeruju svetim precima, koji ne vjeruju ovim svetim moštima Momišićih mučenika, koji ne vjeruju svetom arhangelu Mihailu, koji ne vjeruju Gavrilu, koji ne vjeruju svetome Savi, svetom Vasiliju Ostroškom, koji ne vjeruju svetom apostolu Pavlu, e pa znaš kako, prijatelju, onda nema što bez da počneš da brineš. A šta možeš uraditi? Možeš i koju dlaku pretvoriti u bijelu ili bijelu u crnu. Možeš i malo rast da produžiš. Možeš i život da produžiš. Ne možeš. I u toj brizi umireš, truliš, tješiš se, dopingujući se narkoticima, nalazeći utjehu u magiji, okultizmu, rešenje u samoubistvu ili u površnom, plitkom zabavljanju ovog vremena i ovoga svijeta. A onaj koji priđe crkvi, koji se poukom Sina, Ocu vrati silom Duha Svetoga, on nema što da brine, braći i sestre. Apostoli sveti, Jovan Bogoslov, on je sijeno, braćo i sestre, sijeno pretvarao u zlato. Naravno, ne da bi demonstrirao silu, nego je bilo potrebno zlato. Nikakav problem. Vjera u Oca Nebeskog, koji je sve držitelj, u Sina koji sve može, u Duha Svetog koji sve privodi u djelo. Uzme sijeno i pretvori ga u zlato. Njegov duhovni potomak, sveti Spiridon, zmiju je pretvarao u zlato. Jovan Zlatusti, čiju liturgiju služimo, smatrao je nevjernim svakog onog koji sumnja da kapi kiše ne mogu biti pretvorene u zlato. Da hleb ne može iz zemlje da iznikne, pečen, da angeli ne mogu da nas hrane. Svetog Onufrija Velikog, Petra Tonskog, koji nisu brinuli, braći i sest, angeli su hranili. A šta mislite? Da nas ne bi prehranili? Bi, braći i sest, ali mi imamo leba. Mi smo svi siti. Mi svi jedemo, mi se svi prejedamo. I od tog prejedanja i prepijanja ulazi duh brige u nas. Hoću li ja opet moći ovoliko da pojedem? Hoću li opet imati ovoliko da popijem? Kad se najedemo i napijemo, hoćemo lijepo i da se obučemo, da bi se dopali drugima. Pa onda briga šta ću obući. Tako uđemo u aut prosto i zaboravimo, braći i sestre, na Carstvo Nebesko i na Cara Nebeskog. I otuda sve boleštine, na toj bolesti, braći i sestre, počiva čitav ovaj svijet. Sve ovo što se nama predstavlja, sve, sve, sve. Idite do uzroka, briga, bolest. Zato mi hrišćani, ako smo hrišćani po duhu, a jesmo, čim smo ovdje na svetoj liturgiji, treba oštro, oštricom blagodatne vjere da odstupimo od duha neznabožaca, od onih koji mnogo brinu, i da svim svojim bićem pripadnemo ne bilo kakvom Bogu, nego Ocu naše, da se predamo u ruke Sina njegovog, koji kao Bog uze naše ruke da nas prihvati, iscijeli sve naše bolesti, braći i sestre, i dušu i tijelu, i da se predamo silnoj desnici Duha Svetog. A da jeste tako, potvrdit će i ova sveta liturgija, za koji trenutak šum sa neba krenuće, braći i sestre, i čućemo ga u ovom hramu, šum sa neba, i obući ćemo se u silu sa visine, poješćemo ono na čemu nam angeli zavide, okusit ćemo od tijela Božijeg i primiti život.
vječni, netruležni. I posle toga sve brige, braći i sestre, odbacimo od sebe, otresimo od sebe i živimo vjerujući da Oca imamo, živimo vjerujući u Sina njegovog, da bi nas i Duh Sveti posjetio i svojom silnom blagodaću držao da budemo hrabri i da ne podlegnemo pritisima ovoga svijeta koji u zlu leži i u brigama drhti. Bogu našem,